nakon poraza u Istanbulu koji nam je svima teško pao, dolazi nam ekipa Krke koja je jako kvalitetna ekipa. Posljednje dvije utakmice u ABA ligi su dobili, iznenadili Zvijezdu na svom terenu i to dokazuje njihov kvalitet. Mi moramo da se vratimo na pobjednički put, a da bi to ostvarili jednostavno moramo da igramo sa velikom energijom, da igramo onako kako smo igrali protiv Zvijezde, protiv Galatasaraja u nekim trenucima i to će nas sigurno doneti pobjedu.